li itko na ovom svijetu ono što imamo mi? Hutovo blato, oči te stari, troju pugabeli. Ima li itko četiri rijeke, ko što ih imamo mi? Brega u krupu, Neretvu lanu, Trebižad biserni. Zahvaljujem gospodine zamjeniče predsjedatelja. Kolegice i kolege vijećnici, 2018. 2019. godine ovdje sam izlazio iz ovu govornicu. Mislim da je tu bio pomoćnik gradonačelnika gospodin Jakiša i predlagao sam, pošto je on pomoćnik za gospodarstvo, da se uradi nešto po pitanju gospodarenja nad turističkim potencijalima grada Čapljine. Ovdje prvenstveno mislim na Počitelj, Mogorjelo, Hutovo blato, most u Klepcima, Gabelu. Zašto to kažem? Mi smo grad koji nikakvih prihoda od turističkih potencijala nemamo. Evo vam samo jedan primjer. Grad Ljubuški je u 2021. godini korona virusa prihodovao od kravice 1,5 milijuna maraka. Dobro ste čuli, znači prihodova je više od 1,5 milijuna maraka, u 2019. godini skoro 2,5 milijuna. Ako to u ovom gradu nikome nisu značajna sredstva, onda stvarno ne znam šta da kažem. Ja bih volio da iz gradske uprave ozbiljno se prihvate ovih stvari i da kao prvo napravimo red tamo gdje ga trebamo napraviti. Svi dobro znademo kakav je problem u samom gradu Počitelju, da mnogi ljudi, vlasnici prostora ovog onoga, ne mogu izaći pred svoje kuće od nekih koji tu postavljaju štandove, nemamo nikakvog reda, turisti se ne mogu parkirati da vide te naše znamenitosti i da ne nabrajam druge destinacije, a grad smo koji leži na četiri rijeke i mogli bi imati puno, puno više prihoda po pitanju turističkih potencijala našeg grada. Evo ja pod ovom točkom ponovo apeliram na gradsku upravu da ovo ozbiljno shvati i da uradi ono što je moguće. Ja sam svjestan da što se tiče ovo konkretno Počitelja, da nemamo ingerenciju na cijelim tim područjem, ali imamo po pitanju mnogih drugih stvari i smatram da možemo napraviti puno više nego što imamo danas, a danas nemamo ništa. Hvala lijepo. Zahvaljujem se gospodinu Prvišiću. Da li ima još netko? Konstatiram da je ovom točkom dnevnog reda završena današnja 8. sjednica Gradskog vijeća Čapljina. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav.